Komedija Ko je lud? Stiže i u Sarajevski dom mladih ove sedmice, tačnije 19. januara. Tim povodom naši gosti, glavni protagonisti, ovdje sa mnom u studiju stigao iz Zenice Zlatan Školjić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. I putem Skype-a iz Zenice Adem Smailhodžić. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro i mala ispravka, u Zavdovićima sam trenutno. Oprostite, dobro, Zeničko-Dobojski kanton u svakom slučaju je u pitanju. Da se ne bi naljutili ovi moji Zavdovićani, ja to moram kazati. Dobro, dobro, izvinjavamo se Zavdovićine. Pa ne... Dobro, evo Zlatane, krenimo od vas. Dakle, komedija, hit komedija Ko je lud?, koja je svoju premijeru imala u septembru prošle godine, komedija za koju se traži karta više. Komedija koja govori o čemu? Pa ova komedija govori o jednom čovjeku koji dođe da izvadi samo jedan papir i taj proces mu se pretvori u jedan pakao koji na kraju pokaže ko je tu lud. Kolega Adem i ja smo to napravili, tačnije u augustu je bila premijera prošle godine. Nismo očekivali da će ova predstava postati tako zanimljiva publici. I to, sinoć smo također imali punu salu, igrali smo je u Zenici. To je drugi put u Zenici? Treći. Treći put u Zenici. Na zahtjev publike? Da, da. 2 puta je bila puna u Zavidovićima, 3 puta u Zenici, 2 puta u Busovači. Tačnije, gdje god smo je igrali, ljudi su tražili da dođemo ponovo. Mislim da je razlog tome to što su se ljudi uželjeli komedije, pa i nas dvojica kao glumci, stalni članovi Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, i nas dvojica smo imali želju da se malo posvetimo komediji, da i nama malo bude lakše. Dobro. Ademe, zašto ste baš odabrali ovu temu tog jednog papira koji fali? Pa znate i kako kod nas ono vlada, šta se u Bosni radi, ganjaju se papiri. I uvijek fali jedan. Jedan uvijek. Ili ako imamo sve kakve gdje su ovjerene kopije. Ali, šalu na stranu, ali zaista moramo kazati da pored toga što je predstava doživjela, moramo ostati skromni, a opet moramo kazati neke stvari. Nekako iza scene Školjić i ja uvijek govorimo da moramo ostati ono što jesmo, a znamo da jesmo dva skromna glumca, ali hvala Bogu da nam se dešavaju ovakve stvari kada je u pitanju ova predstava Ko je lud? Pa često kažemo, ako hoćemo da vidimo stanje jedne države, da odemo u pozorište i pogledamo 2-3 predstave, sigurno ćemo stvoriti neku sliku kako to izgleda i kako je to trenutno stanje u državi. Moramo igrati ono što je aktuelno, moramo igrati ono što publika želi da vidi, što publika treba da vidi, i na neki način to je naš posao, da upozorimo na neke stvari. E sad, što smo mi imali sreće, pa imamo jedan fenomenalan tekst koji nikog direktno ne proziva, a vrlo bitno kazati, tekst koji nema apsolutno ni jednu psovku, a evo ljudi sat vremena provedu u smijehu i sve im kroz smijeh kažemo, ali zapravo kažemo im vrlo ozbiljno, ali to izaziva kod publike smijeh, nikom prst u oko, a kažemo ono što jeste naše današnje stanje i na što trebamo ukazivati mi kao glumci, kao javne ličnosti, što nam jeste posao. I zaista predstava je, mislim, zbog te naše skromnosti, i zbog našeg odnosa prema našem poslu, a i zbog same teme, doživjela je zaista vrlo brzo jedno oduševljenje publike, i to je ono na što smo mi zaista ponosni i jako sretni. Zaista joj želimo dugovječan život. Tako da evo, Školjić je pomenuo da smo sinoć zaista imali punu salu, veliku salu Bosanskog narodnog. Jeste li vi uopšte, kad ste krenuli u cijelu ovu priču, jeste li očekivali negdje da će predstava postići ovakav uspjeh? Pa nismo, da ne lažem, nismo. Predstava je nastala sasvim slučajno. Vi znate da mi imamo ljetnu pauzu u pozorištu. Školjić i ja smo već ranije razgovarali o tome da bi trebali nešto napraviti. Bio je tu jedan drugi tekst u opticaju, međutim nismo uspjeli to realizovati, nekako je to izmigoljilo i nismo završili tu predstavu. I onda je Zlatan došao sa prijedlogom ovog teksta i zaista mislim da je tekst fenomenalan i predstava je tako lagano krenula. I mi nismo to nešto ni pompezno najavljivali, da vam ne lažem. Nismo nekako, nego smo htjeli da djelo kaže više o nama i hvala Bogu da smo uspjeli. Zlatane, kazali ste malo čas fali nam komedije i da je i to između ostalog bio jedan od motiva zašto ste se upustili u ovaj posao i napravili ovu predstavu. Evo, obojica ste glumci, pozorišni glumci, filmski glumci. Zašto nema komedije? Ili ne više komedije? Pa, ja pratim, ajmo reći, kinematografiju, filmove i svjetske i serije. Komedije mislim da fali zato što fali dobrih tekstova. Razlog tome, ne znam zbog čega je to tako, ali jako je teško naći duhovit, komičan tekst. Ili je jeftin ili uopšte nije duhovit. Zavisi sad od gledalca, ali inače se ljudi žale ne samo kod nas na manjak komedije. Tako da mislim da je to jedini razlog, a sad zašto je to tako ne znam, možda previše lagodno živimo pa nam onda... Koliko je teško igrati komediju? Komediju je mnogo teže igrati nego nešto... nego neke, ajmo reći, tragedije, drame i tako dalje. Čovjeka rasplakati, ja mislim da je mnogo lakše rasplakati nekoga. Na samu temu vi već možete čovjeka uvući nešto što je, ajmo reći, teško i mračno, a za komediju je potrebno mnogo više energije, mnogo više, pa i zanata u svojim rukama i nogama i u svom tijelu. Teško je, igrate jako ozbiljno kao glumac, a ona treba da prebaci rampu tako da ljude nasmije ili da nasmije prvenstveno. Mnogo je teže, to sam pogotovo vidio sad igrajući Ko je lud, ali kad se predstava ta češće igra kao što mi igramo, ona postaje sve lakša i nama za igru i publici za konzumiranje. Ademe, vi ste maločas rekli da je riječ o predstavi koja nema u sebi ni jednu psovku. Pretpostavljam da nije prepreka i da je mlađi gledaoci mogu pogledati, ali ono što znam jeste da zapravo vi želite sa tom predstavom da odete i u gradove, među ljude koji nemaju baš tako često priliku da pogledaju predstavu, pozorišnu predstavu. Apsolutno ste u pravu i opet kažem, ni to na samom početku nije bila tema razgovora između mene i Školjića, ali kad je krenulo u tom smjeru, znali smo da ćemo u tom smjeru ići. Zaista, mislim da vrlo često naš humor pa mogu nekoga uvrijediti, ja ne želim da se tako tumačim, ali mislim da ga pojednostavljuju, da ga prvo loptaški igraju, a u stvari mi smo jedan vrlo, vrlo duhovit narod. I smatram da to treba iskoristiti i da treba iskoristiti naravno to što nema da ukažemo, i to je mlađoj publici koja ima pravo da dođe na jednu komediju i da se opusti i uživa, a da se ne osjeća nelagodno. A onda i da dođemo do svih tih gradova gdje se vrlo rijetko ili skoro nikako ne igraju predstave. Moram i kazati to da kad je komedija u pitanju, zaista, Školjić je to kazao, ali ja potvrđujem je, zaista puno teže je igrati. Još kad znate da su na sceni samo dva glumca, znate, kada je to veća podjela, kada je više kolega, onda se prebacuje loptica sa jednog glumca na drugog i puno je lakše. Ima li treme pred ovaj nastup sarajevski? A pazite, pred svaki nastup ima treme, da se ne laže. I ja svaku publiku podjednako cijenim i podjednako poštujem. i Sarajevo. Znate ukoliko ima treme, utoliko što će biti 600 ljudi na predstavi. Znate, i to je ono šta glumcu stavlja se na teret, da svi oni koji dođu na predstavu, zaista želim da svaku riječ, svaku odigranu scenu dožive na način na koje je doživljava publika, gdje ih je manje i gdje možemo doprijeti do svakog od njih. Možda u tom smislu da je malo veći pritisak, ali ja se nadam da ćemo uspjeti, Školjić i ja, u tome, tako da na ponos nas zaista. Ja se sjećam kada su, kaže, prije uspjevali napuniti Dom mladih, i kada te publika prihvati u Domu mladih, onda to je to. Tako da, evo, tu je ta ona neka pozitivna, lijepa trema, ali podjednaka je, vjerujte, gdje god da se igra predstava. Pa evo, igrali smo i u Cazinu, ja sam imao istu tremu kao što ću imati i... Jednaka odgovornost prema publici. Tako da, jednostavno, to je samo odgovornost. Evo, ja bi to tako rekao. Ja nekako iz ovog što sam iščitala o samoj predstavi i reakcijama publike, vjerujem da ćete se vi sigurno vratiti i nakon ovog 19. u Dom mladih. Evo, vidjet ćemo svakako šta će biti u budućnosti. Zlatane, ono što još specifično jeste da ste vi, Adem i reditelj predstave zapravo trojac iz filma Amanet, bosansko-hercegovačkog igranog filma, najgledanijeg bosansko-hercegovačkog filma u 2022. godini, ako se ne varam. Imali su ga priliku pogledati i naši gledaoci nedavno u TV premijeri. Pa evo, da iskoristim ovu priliku da vas pitam i šta je sa snimanjem nastavka tog filma. Pa drugi dio filma se zove Testament. Imamo gotove scenario. Jednu scenu smo već snimili krajem prošle godine. Nastavak snimanja još uvijek stvarno ne znam tačan datum, jer sad je Mirza u toj frci organizovanja, pronalaženja financijskih sredstava. Mi se nadamo da ćemo ga završiti do kraja ove godine, ali stvarno to ne možemo, ponavljam, radi tih financijskih sredstava još uvijek ne možemo tačno reći kad planiramo premijeru, ali da je počelo snimanje jeste, prva scena je snimljena, gledao sam je, malo su je smontirali ugrubo, što bi mi rekli. Čini se da ćemo imati još jedan zanimljiv, dobar i opet duhovit film. Bosansko-hercegovački film. Eto, nadam se da ćemo ga imati priliku gledati i u kinima, a naravno i u programu Radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Hvala, Zlatane, za ovo gostovanje. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama. Ademe, puno sreće sa ovom predstavom vam želim sve trojici i da se vidimo ponovo nekad u jutarnjem programu Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vam, bilo je zadovoljstvo i pozdrav svim vašim gledateljima. Razgovarali smo o predstavi Ko je lud?